Glava 7. A kad svrši Salomon molitvu, siđe oganj s neba i spali žrtvu paljenicu i druge žrtve i slave Gospodnje napuni se dom. Te ne mogahu svećenici ući u dom Gospodnji, jer se slave Gospodnje napuni dom Gospodov. A svi sinovi Izraelovi, vidjeći gdje siđe oganj i slava Gospodnja na dom, saviše se licem k zemlji do poda i pokloniše se i hvališe Gospoda jer je dobar, jer je do vijeka milost njegova. I car i sav narod prinesoše žrtve pred Gospodom. I prinese car Salamun na žrtvu 22.000 volova i 120.000 ovaca i tako posvetiše dom Božji car i sav narod. A svećenici stajahu na službi svojoj i leviti sa spravama za pjesme Gospodnje što ih bijaše načinio car David da hvale Gospoda, jer je do vijeka milost njegova, pjesmom Davidovom koju im dade. A drugi svećenici trubljahu u trube pred njima, a svi sinovi Izraelovi stajahu. I posveti Salamun sredinu trijema koji je pred domom Gospodnjim, jer ondje prinese žrtve paljenice i pretilinu od žrtava zahvalnih, jer na mjedenom oltaru koji načini Salamun ne mogaše stati žrtve paljenice i dari i pretilina njihova. I u to vrijeme svetkova Salamun svetkovinu 7 dana i sav Izrael s njim, sabor veoma velik od Emata do potoka Egipatskoga. I u 8. dan praznovaše praznik, jer posvećivanje oltara svetkovaše 7 dana i svetkovinu 7 dana. A 23. dana 7. mjeseca otpusti narod k šatorima njihovim i bijahu radosni i veseli radi dobra što učini Gospod Davidu i Salamunu i Izraelu narodu svojemu. I svrši Salamun dom Gospodnji i dom carski i bi srećan u svemu što bješe naumio da načini u domu Gospodnjem i u domu svom. Potom javi se Gospod Salamunu noću i reče mu: uslišio sam molbu tvoju i izabrao sam to mjesto da mi bude dom za žrtve. Ako zatvorim nebo da ne bude dažda, ili ako zapovjedim skakavcima da popasu zemlju, ili ako pustim pomor na narod svoj, i ponizi se narod moj na koji je prizvano ime moje, i pomole se, i potraže lice moje, i povrate se od zlih putova svojih, i ja ću tada uslišiti s neba, i oprostiću im grijeh njihov, i iscijeliću zemlju njihovu. I oči će moje biti otvorene, i uši moje prignute k molitvi s toga mjesta. Jer sada izabrah i posvetih dom taj, da bude ime moje tu do vijeka, i bit će tu oči moje i srce moje vazda. A ti, ako uzideš predamnom, kako je išao David otac tvoj, tvoreći sve što sam ti zapovjedio i držeći uredbe moje i zakone moje, utvrdit ću prijesto carstva tvojega, kako sam obećao Davidu ocu tvojemu, govoreći: neće ti nestati čovjeka koji bi vladao u Izraelu. Ali ako se odvratite i ostavite uredbe moje i zapovijesti moje koje sam vam dao i otidete i stanete služiti drugim bogovima i klanjati im se, tada ću ih istrijebiti iz zemlje svoje koju sam im dao i ovaj dom koji sam posvetio imenu svojemu odbacit ću od sebe i učinit ću od njega priču i podsmijeh među svim narodima. I dom ovaj, koliko je slavan, kogod prođe mimonj, začudit će se i reći će: zašto učini ovo Gospod od ove zemlje i od ovoga doma? I odgovorit će se: jer odustaviše Gospoda Boga otaca svojih, koji ih izvede iz zemlje Egipatske, i uzeše druge bogove, i klanjaše im se i služiše im, zato pusti na njih sve ovo zlo.